Poštovani gledatelji, pozdrav u još jednoj pokupskoj kronici. Razlog ovoga snimanja u studiju je natjecanje Volim domovinu, a u organizaciji udruge Ponos domovine. Završilo je natjecanje, jedno od tih natjecanja, izlučno, odnosno finalno natjecanje bilo je u Pisarovini. Pa hoćete nam reći o kakvoj je udruzi riječ i to je jedan od projekata, je li, te vaše udruge? Da, hvala lijepo na pozivu i prigodi da možemo nešto više kazati o našoj udruzi i o našim projektima, zapravo natjecanjima srednjoškolskim i osnovnoškolskim natjecanjima. To je zapravo bit rada naše udruge. Znači, udruga Ponos domovine je osnovana 2009. godine u Zagrebu i od tada do danas mi smo proveli 6 srednjoškolskih natjecanja Ponos domovine i 5 osnovnoškolskih natjecanja pod nazivom Volim domovinu. I u zadnje 3 godine imamo i natječaj za sve učenike u Hrvatskoj, fotografski natječaj pod nazivom Moja domovina. Prvo smo počeli sa srednjoškolskim natjecanjem, pa onda su se javili iz osnovnih škola, pa zašto nema natjecanja tako neko i za osnovne škole, pa smo druge godine počeli i za osnovne škole. Tako da je zadnje 2 godine završnica u osnovnoj školi Vladimir Nazor u Pisarovini, a prve 3 godine je bilo osnovne u školi u Skrad i sada mogu ekskluzivno najaviti da će iduće godine, znači iduće školske godine, završnica natjecanja će biti u osnovnoj školi Klinča Sela. Znači, biramo o škole u nekim manjim gradovima, zapravo, ajmo reći onda, mjestima i općinama, tako da neki način ipak i te djeca koja dođu, njihovi profesori, upoznaju taj kraj i tu, taj, recimo, lokalitet. Ove godine u Pisarovini je nastupilo, kao i svake godine, 10 učenika u završenom natjecanju. Bili su to predstavnici od Osijeka do Slatine, do Vežica, do Sesveta i škola već tradicionalne koje se stvarno dobre rezultate postižu svake godine. To su osnovna škola Rudeš i osnovna škola Tituš Brezovački iz Zagreba. Interesantno da je kao i prošle godine pobjedio isti učenik, Luka Svetina, znači prošle godine je bio 7. razred, ove godine 8. razred, a druga je bila ove godine natjecateljica iz osnovne škole mladosti iz Osijeka. Iako ona je napisala najbolje test, znači natjecanje sastoji od provjere znanja iz gradiva, koje obuhvaća 3 predmeta. Hrvatski jezik, povijest i geografiju, ali zapravo ne povijest i geografiju općenito, nego samo ono što se odnosi na našu domovinu. Nakon tog testa